Dvije pandemijske godine i treća u kojoj se svijet tek privikava na novo normalno poslali su životne lekcije s kojima smo uplovili u 2023. Koronavirus rijetko se više spominje u javnom prostoru, svijet ponovno uči kako se ponašati bez ograničenja, no sudeći po novim pozivima na cijepljenje, virus je i dalje među nama. O stvarnoj situaciji pred našim kamerama ponovno progovorio ravnatelj Županijskog zavoda za javno zdravstvo Mato Lakić, koji ističe kako je ova godina samo nastavak 2022. Trenutno imamo situaciju znači da je ovaj omikron koji je došao tamo krajem 21. i cijelu 22. je zapravo se mijenjao i on se i dalje mijenja. Sad po najnovijim podacima koje dobijamo imamo tu varijantu, znači nakon one petice koja je bila zadnja, onda sad smo dobili BQ i ovaj XBB. Srećom nema toliko teške kliničke slike, iako naravno neki ljudi i dalje umiru od COVID-a i to je nešto što svakako treba biti oprezan. Na dnevnoj bazi to je oko 5 do 6 zaraženih, no ono što zasigurno zastrašuje jesu brojke umrlih u 2021. godini. Upravo je te druge pandemijske godine prema Državnom zavodu za statistiku umrlo skoro 20% više ljudi nego godinu prije, što je u usporedbi s 20 godina prije porast veći od čak 37%. Znači ovako, od COVID-a su ljudi, jako puno ljudi umrlo od COVID-a. Znači zbog infekcije COVID-om, poglavito stariji ljudi, bolesni ljudi, ali i zdravi mladi ljudi su također povremeno umirali od COVID-a. Također ono što je dokazano, znači da je cijepljenje jako zaštitno, pogotovo znači za smrt od COVID-a. Ipak, veliki dio građana u to doba ovakav porast smrtnosti pripisivao lošoj kvaliteti tada još neispitanog cijepiva, no Lakić ističe kako svaka priča ima dvije strane medalje. To su potpuno besmislene priče. Dakle, postoje mnoga znanstvena istraživanja koja su napravljena u mnogim zemljama, razni stručnjaci koji rade i nepobitno je dokazano, znači da zna se koji su rizici cijepljenja, oni su minorni, a dobrobiti su daleko, daleko veće i ljudi koji su umirali su mahom necijepljeni ljudi. A ljudi su se mahom javljali zbog povećanog broja moždanih udara, prouzrokovanih upravo začepljenjem krvnih žila, što su često povezivali upravo s cijepivom. To je bilo za ova cijepiva AstraZeneca i Johnson, odnosno Janssen cijepivo, i to je pokazano da postoji, ali ti rizici su zbilja vrlo mali. Znači, to se govorimo o tipa 1 na 100 tisuća, 1 na milijun. Znači, to su zbilja vrlo, vrlo mali postoci. Odaziv na cijepljenje u našoj županiji ipak vrlo loš, tek oko 10 ljudi tjedno se na njega odluči. Samim time može se zaključiti kako građani ipak osjećaju veću sigurnost nego posljednjih godina. Velik dio naručenog cijepiva propada, no iz zavoda pak nastavljaju pozivati na oprez, ali i daljnje cijepljenje.